Naša obrtnička škola srednja je strukovna škola u sjeverozapadnoj Hrvatskoj. Imamo više od 500 učenika u dobi od 14 do 18 godina te oko 100 zaposlenika. U područjima elektrotehnike, računalstva, ugostiteljstva i prehrane, građevine i strojarstva imamo više od 20 različitih zanimanja za upis. Prva smo strukovna škola u Hrvatskoj koja se uključila u europske projekte mobilnosti. Time smo jedna od rijetkih strukovnih škola koje se mogu pohvaliti sa, zamislite, više od 15 godina rada na tim projektima. Dobitnici smo Erasmus plus povelje, priznanja za kvalitetan rad, i Erasmus plus akreditacije, što nam osigurava sredstva na svakom godišnjem natječaju. Pitate se što je to mobilnost? O kakvim je sredstvima riječ? Tu smo da vam objasnimo. Mobilnost podrazumijeva kretanje. U strukovnom obrazovanju to je kretanje radi stručnog usavršavanja nastavnika ili stručne prakse učenika, i to obvezno u inozemstvu. U Obrtničkoj školi Koprivnica mobilnost se trenutno provodi u više od 10 europskih zemalja. Za sada smo glas u Obrtničkoj školi poslali u Sloveniju, Mađarsku, Češku, Slovačku, Švicarsku, Njemačku, Francusku, Englesku, Španjolsku, Latviju i Švedsku i radili u više od 20 partnerskih ustanova. Te se mobilnosti financiraju sredstvima Europske unije, koja sudionicima omogućuje potpunu financijsku podršku za putovanje, smještaj, izlete, osiguranje i opremu za praksu, ali i ostane nešto za džeparac. Nakon mobilnosti svi su puni dojmova, pa poslušajmo neke od njih. Na mobilnosti naučio sam kako provoditi nastavu prema modelima te kako izraditi pojedine dekoracije u soboslikarstvu. Na svojoj mobilnosti naučio sam sve o obnovljivim izvorima energije kao što su dizalice topline, solarne elektrane te kako ih implementirati u stanove, kuće i zgrade. Matematika u struci je dio strukovnog kurikuluma, a na job shadowingu sam pratio rad svojih kolega iz područja primijenjene matematike i to iz područja vjerojatnosti, kalkulacija i prometa. Prva mobilnost, Velenje, Prekmurska gibanica. Mi radimo Bregovsku pitu. Maribor. Pletenje, osmice. Beskonačnost. A pogledaj ovo, croissant. Francuska. I crno vino. Danas i mi radimo takve croissane. Selavi. Pratio sam rad nastavnika elektrostruke iz radioničke vježbi gdje smo spajali električne instalacije. Erasmus je ojačao moju želju za rad, uveo sam nove metode i usavršio jezične vještine. Sudjelovao sam u praćenju rada kolega iz područja 3D modeliranja, programiranja, printanja, pri čemu me se najviše dojmio i najviše saznanja usvojio iz područja 3D modeliranja koje primjenjujem u radu sa svojim učenicima na predmetu ugradbeni računalni sustavi. Upotrebom 3D ispisa izradili smo natpis na ulazu za našu školu, izrađujemo kalupe za kolače, božićne ukrase te promidžbene materijale. Naučio sam raditi picu, pečiti pletenicu, raditi karipića, raditi croissane, raditi osmice. Vidio sam cijeli postupak od izrade pa sve do prodaje pekarskih proizvoda. Bila sam u biotehničkoj školi u Mariboru. Vidjela sam oko njihove škole puno zemlje, puno povrća, voća, puno raznih začinskih i ljekovitih biljaka, puno raznih vrsta cvijeća. Na praksi kod poslodavca izrađivali smo gips kartonske zidove, dok smo u partnerskoj školi na stručnoj praksi izrađivali podlogu za dekoracije. Naučili smo upravljati novcem, ponašati se kao odrasli i naučili smo brinuti za sebe i druge oko sebe. Mi smo na Erasmus mobilnosti radili virtualnu učionicu, 3D modeliranja i 3D printanja. A ja i moje kolege smo programirali sustave za pametne učionice, radili smo pametne električne instalacije i puno fine elektronike. Mene je Erasmus iskustvo za početak osamostalilo, proširilo mi je vidike, imao sam priliku raditi sa puno novih sustava i alata, te sad na fakultetu čak mi je otvorilo i nove prilike i zaintrigiralo me da idem na još takvih projekti. Sada sam samostalna, hrabra i nije me strah putovati.
Ja sam Vinko, napisao sam državnu maturu i odlazim u Švicarsku. Praksu ću obavljati u industriji koja se bavi ugradnjom električnih instalacija u vlakove. Ne brinite, vratit ću se. Rekao bi im da se trude jer im to ostaje zaista u jednom jako lijepom sjećanju i upoznaju razne ljude. Osim što šaljemo učenike i nastavnike na usavršavanje, također ih i primamo. Oni dolaze iz Slovenije, Francuske, Njemačke, Španjolske i Švedske obavljati praksu u našim školskim radionicama, ali i u ostalim koprivničkim poduzećima i u okolici. Redovito ugošćujemo učenike iz Švedske u poduzeće STS d.o.o. A draga suradnja već se nekoliko godina razvija s koprivničkom slastičarnicom Slatke delicije koja prima francuske učenike na praksu. U protekle 4 godine domaćini smo dolaznoj mobilnosti učenika iz Švedske koji dolaze na praktičnu nastavu u servis informatičke opreme. Oni nam se kontinuirano vraćaju jer imaju prilike raditi različite poslove u informatičkoj struci, naglašavaju simpatičnost građana, uljudnost naših nastavnika i sigurnost grada. Kako je to sve moguće? Pitali smo koordinatorice. Koja je tajna uspjeha? Svaka mobilnost, bila nastavnička ili učenička, rezultat je dugoročnog planiranja i strategije koja vodi k ciljevima. Naši ciljevi su dati školi europsku dimenziju, omogućiti svim učenicima kvalitetnu praksu koja ih priprema za tržište rada, te u sve to uključiti učenike s manje mogućnosti. Uspijevamo uz akreditaciju koja nam omogućuje konstantne financije i partnere s kojima razvijemo kvalitetne suradnje. A važno je znati da dugotrajan uspjeh nastaje zbog zajedničkog rada tima ljudi koji se međusobno podržava i poštuje i voli to što radi. Što kaže ravnatelj? Što Erasmus donosi školi? Projekti omogućuju bolju zapošljivost naših učenika, bolju prepoznatljivost naše škole na lokalnoj razini, na državnoj razini i naravno na razini Europske unije i unose puno zadovoljstva u radu naših nastavnika. Erasmus obogaćuje živote i širi vidike, a naši sudionici kažu da je Erasmus iskustvo jednom riječju zahtjevno, neočekivano, korisno, predivno, za ponoviti, jedinstveno, nezaboravno, neprocjenjivo, povezujuće, poticajno, izazovno, motivirajuće, transformirajuće, dinamično, životno, praktično, senzacionalno.